bunker, to je bila jedna situacija na terenu gdje nisam baš razmišljao, nego više se išlo na impulse i nakon te akcije jednostavno Josip je rekao da je bunker ostavi nešto iza nas. I to je to ostalo i to je tako ostalo i dan danas. Prošao si zaista, a mogu reći svakakvih ratnih strahota. Jednu si situaciju opisao u knjizi, kaže sve je stalo, grobna tišina uvukla se u svaku seosku uličicu. To je zapravo bila jedna situacija gdje si jednoj majci nosio vijest o tome da je sin poginuo. Pokojni Majić nam poginio i treba, to je jedan dio, smo imali jedan tihi zakon da uvijek neko od naših poginulih boraca, da dođemo mi koji smo bili s njim, roditeljima, da damo tu žalosnu vijest. A to mi je baš ostalo u sjećanja i jedna velika trauma, što me dan danas ponekad isto zna posjetiti, ali da, to me pogodilo i dan danas moram živjeti s tim, a najviše mi žao ti svi roditeljama što su primali tu žalosnu vijest na jedan taki način. Rekla sam na samome početku, put natrag. Slomio nas je zov domovine. Nazvao si ovu knjigu na hrvatskom koju si nedavno izdao, jer u njoj, ako sam ja dobro shvatila, ti zapravo opisuješ taj svoj ratni put, ali taj put natrag je bila najveća zapravo trauma za tebe, jer si se vratio u Švedsku gdje nitko uopće nije shvaćao sve ono što si ti prošao. Pa čujte, jedno stabilno društvo poput švedskog društva, teško je razumjeti stradanja rata, traume rata, i to je bilo dosta teško mene se vratiti natrag, jer nisu jednostavno bili upućeni kako treba, i to je mene uvijek bacalo unatrag i uvijek ta borba. I ja pogotovo, mi što imamo te traume s rata, ta podmukla bolest PTSP, da budemo jasni, to će nas pratiti cijeli život. Znači, ne moramo se odstraniti, nije to neki rusak da moraš samo odstraniti, odbaciti i nastaviti dalje, nego moramo naći jedan način kako živjeti s time. Ti si zapravo vrlo, vrlo otvoreno u ovoj knjizi progovorio o tome kako nitko nije prepoznao zapravo tu dijagnozu kod tebe PTSD-a. Zgodno si to opisao u svoj razgovor zapravo sa psihologom. Da. A čujte, nisu imali neko osobno svoje iskustvo. Većina psihologa u ono vrijeme, moram biti jasan, ovo je bilo prije 20 godina, jednostavno, iako su to kroz obrazovanje, zbog i sveučilišnih, fakultetnih studiranja, imali to u svoj program, u svoje kursove, tečajeve, možda nisu imali iskustvo sjediti sa osobom što to proživljava. I jednostavno onda se možda i psiholog uplaši. Jer na kraju krajeva to su isto obična bića. Koliko je pisanje ove knjige i ove prethodne koja je zapravo inačica ove samo izdana